Poštovani gledatelji, dobrodošli u Govornicu. Početkom listopada počela je javna rasprava o novom zakonu o regionalnom razvoju. Zakon donosi novu kategorizaciju područja za koja će država skrbiti na temelju indeksa razvijenosti. Nova regionalna podjela na 5 planskih područja trebala bi omogućiti učinkovitiji razvoj, ali s njom se ne slažu svi župani, iako nova podjela ne dovodi u pitanje postojanje županija. Zbog čega strahuju župani i zašto su ove promjene važne kada govorimo o europskim fondovima? U Govornici razgovaraju Jakša Puljiz, zamjenik ministra regionalnog razvoja i fondova Europske unije. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer. I Vedran Đulabić, stručnjak za javnu upravu s Pravnog fakulteta. Dobro večer i vama. Dobro večer. Tu je i gospodin Božo Galić, župan Vukovarsko-srijemske županije, koji se nalazi u našem osječkom studiju. Dobro večer i vama. Dobro večer i vama, gledateljima. Prije samog razgovora pogledamo kako je prošlo predstavljanje zakona predstavnicima Hrvatske zajednice županija. Pravedniji sustav za bolji život i razvoj hrvatskih regija trebao bi ponuditi novi zakon o regionalnom razvoju. O načinima i mjerama kako to postići aktivno debatiraju svi, od župana i regionalnih koordinatora pa sve do načelnika i gradonačelnika. Listopad je mjesec javne rasprave o zakonu koji donosi novu kategorizaciju područja utemeljenu na indeksu razvijenosti. Koji onda zapravo omogućava da negdje oko 105 prema sadašnjim računicama jedinica lokalne samouprave koje nisu imale nikakvu pomoć do sada uđu u sustav potpore, a oni koji su razvijeniji od prosjeka, dakle iznad 75% prosjeka Hrvatske, a takvih je negdje oko 80 jedinica lokalne samouprave, da izađu iz tog sustava potpore. 20 županija trebale bi biti okosnice razvoja Hrvatske, poručuje Grčić. Stoga su župani prvi dobili priliku iznijeti svoje mišljenje. Mi smo ti koji živimo te zakone i te strategije na terenu. I sad definitivno sa terena možemo dati više konkretnih prijedloga kako da se stvari unaprijede. Znači ono što mi želimo jačati i ulogu nacionalne razvojne agencije, ali i županijskih razvojnih agencija. Ipak najviše se raspravljalo o prijedlogu podjele na 5 planskih područja. Na taj način bi se povezali županije koje jedno drugo gravitiraju u svrhu izvlačenja sredstava iz europskih fondova. Gdje bi onda država točno znala što su prioriteti u čijem financiranju će sudjelovati. Od infrastrukture do poslovne, biznis infrastrukture i različitih drugih projekata koji doprinose razvoju tih područja. Mi ih apsolutno ne podržavamo. Smatramo da mi dalje funkcioniramo dobro kao županije, povezujemo se apsolutno na toj nekakvoj neformalnoj razini, da li Slavonija, da li Dalmacija, da li Istra ili neke druge regije. Poboljšanje koje podjela donosi župani za sada ipak nisu prepoznali. Ovo na nikoji način ne dovodi u pitanje opstojnost trenutnih administrativnih jedinica koje se zovu županije. S obzirom na to da se zajednički projekti mogu pripremiti uz formalizaciju planskih regija, ali i bez nje, o ovoj ideji još će se raspravljati. Sljedeći na redu su regionalni koordinatori. Gospodine Puljiz, krenula je rasprava o novom zakonu. Čuli smo da ima tu i novih ideja, novih primjedbi. Načelno, što se s ovim zakonom pokušava postići? Cilj zakona je sljedeći. Prije svega da se zaista konačno napravi pravednija podjela između jedinica lokalne samouprave prema stupnju razvijenosti kao jednom institutu koji omogućuje da se država pravednije odredi prema pomoći koje daje određenim područjima u Republici Hrvatskoj. Naime, sadašnji sustav kategorizacije nije adekvatan, nije dovoljno pravedan, on je zastario, a imamo instrumente koje možemo potrebiti da ga učinimo pravedniji. To je prije svega indeks razvijenosti i taj indeks razvijenosti je na kraju kraja već par godina na snazi, međutim nikad nije bio primijenjen. S ovim zakonom bi se on konačno primijenio. Druga važna novost je uvođenje instituta planskih područja. Dakle, mi predlažemo da se Hrvatska podijeli u 5 planskih područja kako bi olakšali takozvano regionalno planiranje, odnosno utvrđivanje koji su to prioriteti regionalnog razvoja u Hrvatskoj. Puno je podesnije kad se to radi na razini 5 planskih područja nego na primjer na razini 21 županije. I treća važna novost je uvođenje instituta urbanih područja. Dakle, mi prvi put prepoznajemo urbanu dimenziju regionalnog razvoja kao iznimno bitnu i prvi put prepoznajemo koja su to urbana područja u Hrvatskoj. Gospodine Đulabiću, vi ste bili član komisije koja je radila na pripremi nacrta novog zakona. Kako se izračunava u stvari taj indeks razvijenosti? Čujemo da je već u primjeni, ali kako dolazimo do njega? Pa
indeks razvijenosti je izrađen još, on je zapravo dio sadašnjeg zakona, on je na temelju jedne stručne studije ugrađen u zakon, ima nekoliko pokazatelja, demografska kretanja i tako dalje, koji nastoje objektivno mjeriti. Po prvi put zapravo je on mjeri stupanj razvijenosti cijele Hrvatske i to na obje razine, znači i razinu općina i gradova i razinu županija, što do sad nije bio slučaj. Ono što je jedino zapravo problem je to što taj mehanizam nije do sad bio primijenjen. Jer vi ste i kad je ovaj sadašnji zakon na snazi o regionalnom razvoju donesen krajem 2009. Znači do dana danas još uvijek egzistiraju i zakon o područjima posebne državne skrbi, brdsko-planinskim područjima, dakle ovi neki specijalni zakoni koji imaju neku drugu logiku i onda zapravo ovo je trenutak, ja smatram vrlo opravdan, zapravo po mom sudu možda malo i zakasnio, bilo bi dobro da smo to napravili prije jer bismo sad već imali iskustva i mogli bismo, te sve jedinice bi se mogle pripremiti i tako dalje. Dakle, trenutak je da se to konačno racionalizira, da se pređe sasvim na jedan novi sustav koji je više usklađen sa europskim principima kohezijske politike, dakle partnerstvom, uključivanjem svih razina u planiranje, strateškim planiranjem, dakle planiranje na temelju strateških dokumenata, koncentracijom, dakle na manji broj područja, na manji broj većih prioriteta i tako dalje. Tako da evo, to je otprilike ono koji je cilj toga. Treba reći da bi se ovi postojeći zakoni ukinuli onaj trenutak kada ovaj zakon novi stupi na snagu. To bi trebalo biti krajem 2014. Tako je. Tako je. Početkom 2015. dakle 1.1.2015. cijeli sustav bi trebao zaživjeti. Mi tu još razmatramo neke opcije, moramo na kraju vidjeti preciznije točno fiskalne efekte cijele ove promjene, ali u najkasnije će stupiti na snagu 2015. godine. Gospodine Galiću, vi ste imali na neki način i čast biti prvi kojima se predstavio nacrt novoga zakona. Ministar Grčić ističe da su županije okosnice razvoja buduće Hrvatske. Je li vi to vidite u ovome zakonu? Pa vidite, prije svega mi je drago posebno što je prihvaćeno da su županije te koje su za razvoj izuzetno bitne kada je u pitanju regionalni razvoj, jer mi Zakon o regionalnom razvoju imamo već od 2009. godine, ali se ne primjenjuje. I potpuno se slažem da je indeks razvijenosti izuzetno bitan kao parametar za i kategorizaciju pojedinih jedinica lokalne i regionalne samouprave. Ono što nas je rastužilo i razljutilo, to je bilo prije godinu nešto više dana kada je Hrvatska podijeljena 2 statističke regije i ta nesuradnja u tom periodu sa ministarstvom, da smo saznali sa portala, iz novina u podijelu 2 statističke regije, a do tada su bile 3 statističke regije i mi, pogotovo naše područje, ovdje je bilo Panonska Hrvatska i gdje smo imali jako dobru suradnju sve županije, sve razvojne agencije i sa ministarstvom i agencijom za regionalni razvoj ministarstva. Ta suradnja nije bila dobra, međutim sad me veseli da evo se to konačno i shvatilo, što je i gospodin Puljiz i prihvatio i priznao na neki način da su razne agencije kao koordinatori županije, da su županije te koje su kapacitete ljudske potencijale stvorili za realizaciju projekata i da su praktički jedine u odnosu na općine i gradove one koji su kapacitete jačali, te razne agencije su jačali kao koordinatori razvoja. I veseli me normalno da svaki prijedlog koji se predloži da se može o njemu raspravljati prije nego što ide u javnu raspravu i institucije koje su za to bitne, a mislim da kao partneri za županije i razvoj agencije županijske sigurno su izuzetno bitne za te prve razgovore oko zakona o regionalnom razvoju. Što ste još primijetili, gledajući nacrte zakona, koje su vaše primjedbe, osim što ste rekli da je indeks razvijenosti dobra stvar, što je ono što vi smatrate da bi se možda trebalo još promijeniti? Pa vidite, mi smo dali primjedbe već svoje kao zajednica županija, kompletno pojedinačno svaka županija, ali načelno bilo bi puno bolje da su statističke regije, bilo 5 statističkih regija, a ne planska područja. Međutim, ako se želi sada premostiti na neki način između statističkih regija koje su 2 sada u Hrvatskoj, sad mi malo nije jasno i nama svima strategija razvoja statističkih regija, 2 regije kao NUC 2 djelovanja područja, kako će se planska područja tretirati. Mi smatramo da bi već ako trebaju ostati planska područja, da onda bi trebali biti to u stvari NUC 2 regije područja djelovanja u okviru zakona. I na neki način nema strategije razvoja planskih područja, nije predviđeno ili se mogu predvidjeti
mogu se potpisivati u okviru planskih područja sporazumi o razvoju, ali nadzire rad i aktivnosti nema upravljanja županija i planskih regija, nego ministarstvo nadzire kompletan rad, nema samostalnosti u tim strategijama razvoja pojedinih planskih regija, iako smatram da županije su prihvaćene kao i razne agencije županijske, odnosno koordinatori prihvaćeni kao partneri vrlo kvalitetno u ovom zakonu. Evo, gospodine Puljiz... Ono što mislimo još da nije... Evo sad ćemo pitati gospodina Puljiza, pa ćemo se vratiti još na vaše primjedbe. Evo da odgovori na ovo pitanje koje ste rekli. Nisu jasne te baš razlike statističke podjele i planske podjele. Hoće li se to preklapati ili na neki način sprječavati rad županija? Da raščistimo. Dakle, ovim novim zakonom se u potpunosti odustaje od statističkih regija kao bilo kakve planske podloge za politiku regionalnog razvoja. Dakle, već prošle godine kada je napravljena promjena kod statističke regije, kada je smanjen njihov broj sa 3 na 2, to je napravljeno iz vrlo pragmatičnog razloga. A to je da Hrvatska može povući što više sredstava iz europskih fondova, jer bi se našli u značajno lošije financijskom položaju da su ostale 3 statističke regije. Onda smo rekli idemo u 2, jer je to jedina mogućnost da sva područja Republike Hrvatske imaju pravo korištenja EU fondova po najpovoljnijim uvjetima. To je bila jedina mogućnost. A onda smo rekli napravit ćemo nove institute koji će biti puno podesniji za regionalne planiranje i od 3 statističke regije, a pogotovo od 2. I to su ova planska područja. Ovi 5 planskih područja. Evo, uzvodite. Pa, možda je malo u javnosti nerazumijevanja ovih 5 planskih područja. Često se misli da su to nove neke regije koje će zamijeniti županije. Ako se dobro i pažljivo čita zakon, onda je jasno vidljivo dakle, da ovaj zakon apsolutno respektira sadašnji ustavno-pravni položaj županija. Mi možemo razgovarati je li on prikladan ili nije prikladan, ali ga ovaj zakon apsolutno respektira. I zašto se uvode planska područja? Zato što bi to trebala biti razina na kojoj će doći do sinergije između onoga što županije u okviru tih planskih područja dogovore u svojim strategijama županijskog razvoja, dakle koji je i dalje ključni dokument za njihov razvoj, i ono što država utvrdi na nacionalnoj razini. Tu onda može postojati mogućnost da se zajedno te dvije razine dogovore na razini šireg planskog područja i dođu s tim takozvanim razvojnim sporazumom i kažu u ovom planskom području u sljedećem periodu ćemo financirati to i to. Da se utvrde konkretni projekti koji su od nacionalnog, šireg, regionalnog značaja i da se da mogućnost županijama da zaista razmišljaju o širim, većim projektima. Jer ono što Hrvatskoj kronično nedostaje, to nisu mali, sitni projekti, to su ovi neki značajniji projekti koji imaju primjerice implikacije na cijelu Slavoniju, na cijelu Dalmaciju, ili na cijeli Gorski kotar, Primorje i tako dalje, zajedno sa Istrom. Dakle, to je ono što je onda omogućava da na taj način povučete veća sredstva za veće, za značajnije projekte, dok će županije i dalje imati svoje strategije i u okviru svoje županije se brinuti za svoj razvoj i za sve ono što su i do sad radili. Vraćamo se, gospodine Galiću, vama. Jeste li zadovoljni sa odgovorima? Pa dobro, ovaj dio odgovora u redu je. Međutim, htio sam još naglasiti da problem, inače u regionalnom razvoju i strategiji razvoja po zakonu koji to okvir daje, nije definiran do kraja, nego se dosta ostavlja prostora da se odlučuje o uredbama i odlukama vlade, ministarstva i vlade, i mislim da to određene stvari se morale zakonom riješiti. Recimo, uredba ili odluka o potpomognutom području, nego bi trebalo biti zakon posebno o potpomognutom području. Ili da se osniva jedan fond za nerazvijene koji neće moći sufinancirati fond za regionalni razvoj, gdje bi se koristila ta sredstva. Ako pripremite dobar projekat, a nemate financijskih sredstava za predfinanciranje i sufinanciranje, da se taj fond koristi, ili kreditni fond i fond za osiguravanje sredstava financijskih. Zatim, mislimo da su strateški dokumenti kasnije, ovo što je profesor dobro rekao, da se kasnije određenim stvarima, mislim da strateški dokumenti inače Vlada Republike Hrvatske nije na vrijeme pripremila i sad kasnije u tom potezu i sad pitanje je korištenja tih sredstava za iduću godinu, a kažemo da će se zakon o regionalnom razvoju koristiti u 15. godine. Dobro, ima taj prelazni period. Ima tu nedorečenih stvari i zato mislim da je dobar razgovor, primjedbe koje smo slali da bi to kvalitetnije i bolje funkcioniralo. Gospodine Puljiz, to je... Evo sad ćemo pitati gospodina Puljiza, će li prihvatiti ove od nekih prijedloga koji su već došli od Hrvatske zajednice županija?
Pa mi ćemo u svakom slučaju biti otvoreni za sve predloge koji će doprinijeti kvaliteti samoga zakonskog akta. Mi smo već razmatrali nakon sastanka neke prijedloge koji su došli od strane županija, ali pustimo možda prođe do kraja ovaj proces savjetovanja. Županije su naš glavni partner i prvi partner s kojim smo razgovarali, ali tu su i drugi partneri, tu su gradovi, tu su općine, tu su sami regionalni koordinatori. Oni su sljedeći na redu. Oni su sljedeći na redu, idući tjedan imamo sastanak s njima, tako da pustimo još neko vrijeme da prođe savjetovanje. Razvojne županijske agencije, hoće li one gubiti na snazi ili će početi još bolje raditi? Jedna od velikih novina ovoga zakona je da se upravo one osnaže. A na koji način? Na način da se kao partneri u vlasništvu županijskih razvojnih agencija uđu veliki gradovi. Naime, što je naša teza? Naša teza je da bez aktivnije uloge velikih gradova koji imaju i fiskalni kapacitet i materijalne resurse za pripremu i za provedbu projekata, mi nećemo uspjeti pripremiti ni provesti dovoljan broj projekata. Naime, trenutno je stanje tako da prave kapacitete za ili recimo jedine značajnije kapacitete za korištenje EU fonda zaista imaju županije kroz svoje županijske razvojne agencije. Međutim, nama trebaju gradovi, nama trebaju njihovi fiskalni kapaciteti da uđu zajedno sa županijama u jedno partnerstvo, da županije podijele know-how koji imaju u okviru županijskih razvojnih agencija u korištenju fondova i da na taj način kroz jednu sinergiju ostvarimo ukupno puno veće kapacitete za korištenje EU fondova. Naime, ne bismo htjeli da se događaju sad procesi kojima zapravo i svjedočimo da gradovi počinju stidljivo, polako razmišljati o osnivanju svojih gradskih razvojnih agencija. To je jedan proces koji će dugo trajati i pitanje je kad će koštati i kad će donijeti prave efekte. Jer vi ne možete vrlo lako i vrlo brzo razviti prave kapacitete. Upravo sam htjela pitati, hoće li ova primjena zakona donijeti nekakve dodatne troškove? Hoće li nas opteretiti? S obzirom da je... Pa ona zapravo ne bi trebala, ja mislim, u toj mjeri opteretiti. Ono što je ovdje možda i u javnoj raspravi nije dovoljno apostrofirano je upravo ta snažnija uloga gradova. Dakle, po prvi put ja mislim da je u Hrvatskoj sad prepoznato da su i urbana područja vrlo važna i još jedna karakteristika koja je značajna, to je da treba biti svjestan da je politika regionalnog razvoja visoko koordinacijski intenzivna politika. Dakle, ona traži suradnju svih mogućih aktera. I upravo je to bio cilj da se na neki način od ovih sad dobrih županijskih razvojnih agencija da se one dodatno ojačaju. Da se dodatno jačaju na način da veliki gradovi koji su srca tih svih županija i nekada su po financijskoj snazi puno jači od županija, imaju veće proračune, ali snažnije proračune, dakle da uđu u upravljanje tim agencijama i da se unutar toga na partnerskom načelu onda ta agencija vodi brigu o cjelokupnoj županiji. Sad je pokazano do sada da su zapravo te županijske razvojne agencije bile na neki način vlasništvo samo županija i obavljale su poslove uglavnom za županije i pod njihovom koordinacijom. Ulaskom gradova traži se da se međusobno usuglašavaju gradovi i županije ako djeluju na istom području. Evo, gospodine Galiću, idemo još jedan put do vas u Osijek. Vidimo da je potrebna bolja suradnja, bolja komunikacija. Hoće li se s ovim zakonom u stvari doprinijeti da se bolje povežu rad lokalne samouprave i regionalne samouprave? Ma vidite, bolja suradnja je trebala biti ranije i po starom zakonu koji se nije primjenjivao, ali su agencije funkcionirale i državna razvojna agencija zajedno sa lokalnim razvojnim agencijama, s našim koordinatorima županijskim bila je dobra suradnja. I taj razgovor mora biti suradnja. Kada je u pitanju koordinator županijski kao agencija razvojna i urbanih sredina, odnosno gradova, mi smo protiv toga da se zakonski definira vlasništvo da moraju ući. Treba ostaviti prostora da se dogovaraju gradovi i županije u kojim vlasništvu, jer mi u županiji smo osnovali agencije, ulagali u njih, pripremali, ali smo u interesu razvoja županije cjelovito i gradova, urbanih sredina i općina zajedno i formirali. Mi smo kao slavonske županije, 5 županija imamo koordinacije, mi praktički funkcioniramo kao plansko područje. Svi 5 slavonske županije imamo isti interes, iste probleme, iste razvojne projekte, programe. Već smo i koordinirali određene razvojne projekte zajedničke. Međutim, malo previše centralizacije u odlučivanju. Uzet ću primjer, ako ja kao župan napravim strategiju razvoja, naša razvojna agencija županijsku, a 90% odlukama i razvojnim projektima države ovisi razvojna strategija naša. Uzet ću primjer kanal Dunav-Sava za navodnjavanje, za plovidbu, regulaciju rijeke Save koja je strateški projekat za našu regiju. Mi ovisimo o državi, a o tom projektu ovisi niz stvari i navodnjavanja i ostale stvari razvoja poljoprivrede.
Znači, ovisimo o tim situacijama, stvarima i samo vodno gospodarstvo, navodnjavanje i tako dalje, o državnim projektima, državnim poduzećima. I onda normalno da je teško moramo završavati svojim razvojem i svojom strategijom. Moramo završavati. Hvala vam lijepo što ste bili gost govornice. Evo, samo kratka odgovor na pitanje centralizacije i decentralizacije. Mislim da je župan ovdje dobro zapravo poentirao da bi Hrvatska bi trebala paralelno sa ovim zakonom o regionalnom razvoju ozbiljno promisliti zapravo o strategiji decentralizacije i razvoja lokalne samouprave. Dakle, kako mi vidimo ulogu lokalne samouprave. Mi imamo strategije o svemu i svačemu, osim o lokalnoj samoupravi. Dakle, gdje vidimo tu našu lokalnu samoupravu za 10 ili za 20 godina? To je možda sljedeća rasprava u kojoj ćemo sudjelovati. Hvala vam lijepo što ste bili gosti govornice. Hvala na pozivu. Poštovani gledatelji, toliko od nas za večeras. Lijep pozdrav.